Međunarodna zaštita je posebna vrsta pravne zaštite regulirana nacionalnim i EU zakonodavstvom koja se priznaje osobama čiji bi život bio ugrožen povratku u zemlju njihova podrijetla ili uobičajenog boravišta. Glavni zakon koji uređuje međunarodnu zaštitu u Republici Hrvatskoj je Zakon o međunarodnoj i privremenoj zaštiti. Postoje dvije vrste međunarodne zaštite, azil i supsidijarna zaštita. Azil će se priznati tražitelju koji se nalazi izvan zemlje svog državljanstva ili uobičajenog boravišta, a osnovan u strahu od proganjanja zbog svoje rase, vjere, nacionalnosti, pripadnosti određenoj društvenoj skupini ili političkog mišljenja, zbog čega ne može ili ne želi prihvatiti zaštitu te zemlje. Više o azilu objašnjeno je u videu Međunarodna zaštita koji je objavljen u ovoj istoj seriji videa, a koji objašnjavaju zašto izbjeglice još uvijek dolaze u EU i Hrvatsku. U ovom videu, na primjeru tražiteljice međunarodne zaštite iz Kine, objasnit ćemo rasu kao razlog proganjanja. Objasnit ćemo i kako ponekad razlog proganjanja ne mora biti samo jedan, nego oni mogu biti isprepleteni, kao što su ovdje rasa, vjera i pripadnost etničkoj skupini kao posebnoj društvenoj skupini. Marijem je rođena i odrasla u kineskoj pokrajini Xinjiang na sjeverozapadu zemlje. U toj pokrajini živi velik broj muslimana, ponajviše Ujgura, kojima pripada i Marijem. Kineska vlada uvijek je Ujgure držala pod posebnim nadzorom zbog njihove vjere i drugačijih tradicija. No u posljednje vrijeme ljudi stalno nestaju i gubi im se svaki trag. Priča se da ih odvode u kampove u kojima ih se želi preodgojiti jer ih vlada vidi kao prijetnju većinskom Han stanovništvu i samoj državi. Kad se Marijemin suprug jedne večeri nije vratio s posla, kao i nekoliko njegovih kolega iz restorana, znala je da mora otići. Organizacije za zaštitu ljudskih prava vjeruju da je Kina posljednjih nekoliko godina zatvorila više od 1 milijun Ujgura u takozvane kampove za preodgoj, a postoje i indikacije da ih koriste za prisilnu radnu snagu, a da žene bivaju prisilno sterilizirane. Kina odbija takve navode i poziva se na svoju borbu protiv separatizma i islamskog militarizma u regiji. No tko su uopće Ujguri? Radi se o turkijskoj etničkoj skupini koja živi u kineskoj regiji Xinjiang. Jedna su 55 službenih etničkih manjina, jezik kojim govore pripada skupini turkijskih jezika, a sami sebe kulturološki i etnički više identificiraju s narodima Srednje Azije nego s dominantnom populacijom Han Kineza. Nakon kineskog građanskog rata 1949. godine Xinjiang postaje dijelom Narodne republike Kine, a 1955. stječe status autonomne pokrajine, nakon čega započinje veće naseljavanje Han Kineza u pokrajinu. Nakon ustanka ujgurskih militanata 1980. kineska vlada započela je sa strožom kontrolom stanja u pokrajini. Od 2017. godine, pod izlikom kampanje protiv terorizma, kineska vlada provodi masovna i sistematična zlostavljanja muslimana u Xinjiangu. Vladine mjere usmjerene su na dio populacije Xinjianga na temelju njihove religijske i etničke pripadnosti, te putem nasilja i zastrašivanja, na iskorjenjivanje islamskih vjerovanja te turkijsko-muslimanskih etnokulturalnih tradicija. Kineska vlada opovrgava takve navode te tvrdi da ujgurski militanti vode nasilnu kampanju za neovisnu državu planiranjem bombardiranja, sabotaže i građanskih nemira. Odbacila je tvrdnje da pokušava smanjiti ujgursko stanovništvo masovnom sterilizacijom kao neutemeljene, a navodi o prisilnom radu su potpuno izmišljeni. Ipak, Xinjiang je pokriven sveopćom mrežom nadzora, uključujući policiju, kontrolne točke i kamere koje skeniraju sve, od tablica do pojedinačnih lica. Prema izvještajima Human Rights Watcha, policija također koristi mobilnu aplikaciju za praćenje ponašanja ljudi, poput količine električne energije koju troše, te koliko često koriste ulazna vrata. Izvještaj Centra za globalnu politiku koji se referira na dokumente kineske vlade otkriva da su u 2018. godini 3 pokrajine u kojima su Ujguri većinsko stanovništvo poslale najmanje 570.000 ljudi na branje pamuka prema državnom ustroju prisilnog rada.
Nekoliko zemalja, uključujući SAD, Kanadu i Nizozemsku, optužile su Kinu za zločin genocida, definiranog međunarodnim pravom kao namjeru uništavanja u cijelosti ili djelomično nacionalne, etničke, rasne ili vjerske skupine. Postoji izvješća da je uz zatvaranje u kampove Kina prisilno masovno sterilizirala Ujgure kako bi suzbila porast stanovništva i odvajala ujgursku djecu od njihovih obitelji. Australski institut za stratešku politiku 2020. godine pronašao je dokaze o više od 380 kampova za preodgoj u Xinjiangu. Oni koji su uspjeli pobjeći iz kampova prijavljivali su razne vidove zlostavljanja i ponižavanja, a žene su govorile o masovnom silovanju i seksualnom zlostavljanju. Prema nekim izvorima, najčešći razlog zbog kojih su Ujguri bili zatvarani u kampove je zbog kršenja kineskog zakona o dozvoljenom broju djece. Drugi razlozi su bili: osoba ima dugu bradu, bila je na hadžu, kliknula je na web stranicu koja sadrži linkove koji vode na nepoželjne strane web stranice i sl. Kampovi nisu službeno zatvori, stoga nema ni postupka koji bi prethodio zatvaranju. Kineska vlada inicijalno je opovrgavala postojanje takvih kampova, no naposljetku su ih opravdavali kao nužne za sprječavanje terorizma. Marijem je pripadnica muslimanske etničke manjine u zemlji koja se prema toj manjini provodi kršenja temeljnih ljudskih prava na slobodu kretanja, vjeroispovijesti, političkog opredjeljenja, kulturnog izražavanja. Njihove pripadnike prisilno zatvara u kampove za preodgoj, podvrgava prisilnoj sterilizaciji, pobačajima i prisilnom radu. Zato je Marijem napustila svoju zemlju i došla u Hrvatsku.